možeš to. Boj moraš poć. Bori se ti sad protiv tame te. Samo budi pravedna i dalje ti možeš to. Sila šalje te. Kad će svijet pripasti meni. Jadni Mamoru. Kad bismo bar znali što nije u redu, možda bismo mu mogli pomoći. Što li se događa sa suncem? I tko ili što je mrtvi mjesec? Jedno je sigurno. Mrtvi mjesec zatamljuje sunce. Još se sjećam da sam prije mnogo vremena čula zanimljivu priču koja opisuje vješticu. Ona sjedi u sjeni novoga mjeseca i još je i zatočena ondje. Vještica? Da. Ja sam jednom čuo potpuno istu priču, ali sjena je zapečačena uz pomoć moći kraljice Serenity. Nitko nema dovoljno snage za razbijanje tog njezinog pečata. Nikad nemojte sanjati snove odraslih ljudi, jer samo djeca sanjaju doista lijepe snove. Nikad nemojte sanjati snove odraslih ljudi, jer samo djeca sanjaju. Dođi! Nema razloga za suze. Već je dugo čekamo. Hajde, dođi! Pogledajte. Što li je to? Izgleda poput ogledala. Meni izgleda već vrlo staro. Što vi mislite? Zdravo! Vani smo? Nismo vani. Vani smo? Nismo vani. Vani smo? Nemoj se ni truditi, Sele Sele. Tvoja se predviđanja još nikad nisu ostvarila. Nismo vani? Vani smo. Ej, možete početi s veseljem. Uspjet ćemo izaći. Baš si nam ti pouzdana. Pogledaj ovamo. Zašto ste tako nestrpljive? Kraljica Nehelenija sigurno će nam pomoći. Ali ona je ljuta na nas, jer smo željeli ukrasti Pegaza. Sumnjam da je još ljuta. Ona nije zlopamtivo kao Cirkonija. Ona je velikodušna. Drago mi je što smo se upoznale. Ogledalo govori. Pa to je nemoguće. Čarobno ogledalo. Da, ja sam kraljica s neograničeno moći. Vaš me smijeh probudio iz dugog i dubokog sna. Zato sam vam veoma zahvalna. Od mene ćete dobiti poseban i dragocijen dar. Dar koji će vam uvijek ispunjavati najveće i najskrivenije snove. Bićete oduševljene. Kraljice Nehelenija, iskreno nam je žao zbog svega što smo učinile. Molim vas, izbavite nas odavde. Kraljice Nehelenija... Sad ću izvući Pegaza iz sna one malene djevojčice. Ovaj ću se put jednom zauvijek riješiti mjesečeve ratnice. Zato nemoj ni slučajno opet početi sa svojim šašavim i nepromišljenim igricama. Želim da te ratnice zauvijek nestanu iz moga života. Je li to jasno? Naravno.
Pojavi se! Sad je napokon došlo vrijeme kad će tama progutati svjetlost. Svjetlost će zauvijek nestati. Sad mi priđi bliže. Ti si moja. Heliose. Napokon ćeš biti moj. Heliose, pozorno me slušaj. Ako ne želiš da razbijemo gledalo snaovi djevojčice, onda se s mjesta vrati u svoje tijelo. Molim te, nemoj! Helios! Da me poslušaš, inače će djevojčica patiti zbog tebe. Pojavi se! Ovdje je tvoje tijelo. Onda... Heliose! Hajde, čekam te! Budi dobar, dečko. Vidim da Chibiusa pokazuje znakove života. Chibiusa? Napokon sam vas sve okupio. Pazite! Ali ova će vas pogreška stajati glave! Gdje je on? Zažalit ćete što ste uopće došle ovamo. Sad ćete platiti za sve poteškoće koje ste nam stvarale cijelo ovaj vrijeme. Ovaj se put nećete izvući. Ovaj se put nećete izvući. A zar opet? Sve nam se to pričinjava. Moramo dobro paziti. Da. Vi me ne možete pobijediti, isto tako nikada više nećete vidjeti Pegasa. Chibiusa, nemoj odustati. Vidiš, ipak smo završili zajedno. Jednu stvar nemoj nikad zaboraviti. Od ovog dana nadalje pripadat ćeš samo meni. Ja ne pripadam nikome. To sam ti već rekao jednom davno, prije mnogo vremena. O, tako znači, ne želiš se pokoriti svojoj novoj kraljici i služiti joj? Prestani! Prestani! Te tvoje oči! Nemoj me tako gledati. Nemoj me tako gledati. Helios! Molim te, daj reci nešto. Helios! Nikad vam to neću oprostiti. Oboje ste se usudili odbiti poslušnost mojim naredbama. Zato ću vas strogo kazniti. Ovo je bio prvi put.
sam da je kraljica Nehelenija ljuta na nas. Daj, prestani. Ona sigurno nije ljuta. Pogledat ćemo u kuglu. Tako ćemo se uvijekti. O ne, ovo je pogrešan kanal. Čekaj, mene baš zanima što se to s njima događa. Jupiter! Riješit ću se jedne po jedne. Jedan od njih mora biti pravi. Pokušat ću ih pronaći. Evo, ubrzo ću otkriti. Da, točno. Sad znam. Pravi? Nije onaj ondje. Merkur! Moći vode! Pobjedi! Super su to obavile! O ne, jadni naš stari cirkonija. Tako ti i treba. Je li ti sad dovoljno? Molim vas, pomozite mi. Kraljice Nehelenija. Kraljice Nehelenija? Koliko ja vidim, vrijeme je da stupimo u obranu našega cirkonije. Napokon se nešto događa. Mi ćemo to srediti umjesto tebe, cirkonija. Budale, glupe! Što li namjerava učiniti s njima? Jako me boli! Ne mogu više izdržati! Kako mi godi ovaj prizor, dobivam novu energiju, vraća mi se stara snaga. Ali cirkonija! Sve ćemo ovo poslije prepričati kraljicine Heleni. Zahvaljujem ti na pomoći kraljicine Heleni. Obećajem ti da ću ovu energiju dobro iskoristiti i jednom zauvijek riješiti problem ovih slavnih ratnica. Ali savjetujem ti da se ne usudiš još jednom zabrljati, cirkonija. Kraljice Nehelenija! Što bi sad ovo trebalo značiti? Zar ste doista mislili da sam vas ovamo dovela iz zahvalnosti? Vaša nedužna energija osnažila je moju čarobnu moć smrtvoga mjeseca. To je sve. Ali sad vas više ne trebam. Ona nas je samo iskoristila. Kako je samo bezosjećajna. Mjesečeva ratnice! U redu, ja ću vam pomoći da se izvučete odavde. Mjesečeva ratnice! Baš smiješno, pa vi ni same sebi više ne možete pomoći. Shvatila sam. Problem je u vašim kuglama. U njima je skupljena energija koja vas drži zatočenima. Morate ih razbiti, tako ćete se osloboditi. Ne, ne možemo to učiniti! Zašto ne? Zato što su svi naši snovi pohranjeni u ovim kuglama. Ako ih se odreknemo, bit ćemo odrasle osobe kao i ostali. Onda više nećemo imati posebne moći. Ne trebate se bojati toga. Vjerujte mi, čak i kad odrastete, imat ćete i dalje prekrasne snove. Kakva je to samo glupost? Nijedna odrasla osoba nema prekrasne snove. Mjesečeva ratnice.
Predajte se već jednom. Izgubile ste. Ne možete mi umaknuti. Ništa se ti ne brini. Nije nam ni na kraj pameti bježati. I onako nemamo što raditi u svijetu bez snova. Točno! Nećemo odustati! Razbiti. Jeste li vi to vidjeli? Moj cvijet kaže da bismo trebali razbiti kugle. Nadajmo se da ćeš barem ovaj put imati pravo. Valjda ćemo i kao odrasle osobe imati prekrasne snove. To je bilo to. Od sada nemaš više nikakvu moć nad nama. Ko je tu sad koga pobjedio? Hm? Ovo vam neću zaboraviti dok sam živ. Gdje ćeš, kukavice? Ona je sigurno negdje u blizini. Ovo je njezin dom. Ona tu živi. Kako zanimljivo. Što onda još čekamo? Nemamo vremena za gubljenje. Moramo će Bjuzu izvući odavde. Mhm. Zlatni kristal! Napokon je pripao meni. Što je bilo? Kako je lijep osjećaj držati ovaj zlatni kristal u ruci. Helios! Molim te, nemoj! Ne smijete to učiniti Heliosu! Molim te, otvori oči! Helios! Sad me slušaj. Ja sam patila mnogo duže i mnogo gore od tebe, ali suosjećam s tobom. Zato ću ublažiti kaznu za tebe. Smiješ ići na spavanje, spavat ćeš jako dugo. Kraljice Helenija, što vi to držite u ruci, pa to je... Cirkonija, reci mi, što ti u životu donosi najveće zadovoljstvo? Samo je jedan odgovor. Najveće mi je zadovoljstvo vidjeti vaš odraz u ogledalu, kraljice Helenija. Onda znaš i kakve sam strašne muke proživjela zatočena ovdje unutra. Ti si kriv za to što smo toliko dugo tražili zlatni kristal. Ali dao sam sve od sebe. Znaš da ne podnosim opravdanja. Ti si trebao biti umjesto mene u ogledalu. Thank you.
Reci čarobnu riječ.